Koncertom Crvene jabuke započela je još jedna ledena bajka. Brojni građani uživali su u kuhanom vinu, kobasama i fritulama. Užarenoj atmosferi na trgu Ivana Pavla nisu zasmetale niti niske temperature. U svakom slučaju ima svega, ima lijepo klizalište, ima događanja, lijepo je grad okićen i to je to. Odlično je, svake godine sve bolje i bolje. Zabavljanje, društvo, malo se provest, lijepo. Kuhano vino, koja kobasica, fritule i tako. Je li bolji program za one mlađe ili za one starije? Ma podjednako, dobro, dobro. A ima i za djecu tijekom dana klizalište i to, a na večer za nas, malo starije. Na četvrtu nedjelju do Božića zasjala je i prva adventska svijeća u gradu Zaprešiću. Paljenje svijeća upotpunio je prigodni glazbeno-kulturni program u organizaciji Zavičajnog ekološkog društva, a u izvedbi učenika osnovne škole Antuna Augustinčića i malog zbora Bana Josipa Jelačića. Upravo smo danas i sa nastupima dječjih zborova, sa dječjom pričom, klikom i veseljem, zapravo pokazali mladost našeg grada i pokazali ono što nas u svakom slučaju i odliku ovog grada, živimo zajedno sa njim. Biće podosta događaja sve ove dane, evo ono što je novo, započinje škola klizanja kako za naše građanstvo, za klinke i klinceze, tako i za naše vrtiće. Puno, puno događaja i evo, pomalo otkucujemo novu 2018. godinu. Klizalište, kuhano vino i koncerti na ledenoj bajci očekuju vas sve do 7. siječnja. Brisel je početkom tjedna bio Europski centar za regionalne i lokalne političare, ali i medije, a predsjednik Pučana u Europskom odboru regija naglasio je važnost njihove međusobne suradnje. Trebamo partnere kako bi poslali našu poruku, a idealni partneri su nam lokalni i regionalni mediji. Oni su bliži svakodnevnom životu građana od nacionalnih medija, tako da mislim da postoji prirodno partnerstvo između nas. Lokalni i regionalni mediji od velike su važnosti. Kohezijska politika Hrvatskoj je donijela mnoge mogućnosti prijave projekata na europske strukturne fondove, no taj novac nije bio dovoljan za izjednačavanje kvalitete života u Hrvatskoj s onim u bogatijim zemljama. That's one of the reasons why we are convinced that we need a strong cohesion policy in the future, because there are a lot of disparities. To je jedan od razloga zašto smatramo da nam treba jaka kohezijska politika u budućnosti. Mnogo je razlika između država članica, a jedna od posljedica toga je iseljavanje. Trebamo više investicija, infrastrukturu kao preduvjet za ulaganja i sve to podupreno od strane europskih strukturnih fondova. Na taj način strukturni fondovi mogu zaustaviti ili ublažiti odljev mozgova. So in this way structural funds can help stopping the brain drain or reducing the brain drain. Koliko su ulaganja Europske unije vidljiva, pitali smo i same građane. Ja mislim da jest imala pozitivan utjecaj. Sve ovo što smo dobili do sad, što se sad momentalno gradi i ovo što imamo investicija, manje više se od Europske unije. Sad imamo slobodni protok radne snage, bar prema van, a to nije, to je baš, to je tako, je novi 21. vijek. Pa ja moram reći da nova politika i predviđa u stvari veće povezivanje regionalnih i lokalnih uprava, smanjivanje razlika u razvoju regija i smatram da hrvatske regije, hrvatske u stvari gradovi i općine imaju veliku šansu povezivanja sa drugim gradovima i regijama u privlačenju fondova Europske unije kroz projekte, a samim time i bolji razvoj i stabilnost i bolju budućnost za sve građane koji žive kod nas u Republici Hrvatskoj. Osim župana Brodsko-posavske županije, Hrvatska u odboru regije ima još nekoliko predstavnika, a među njima je Nikolina Tranović iz Dubrovačko-neretvanske županije. Ovdje u Briselu djeluje preko 3000 ureda regionalnih iz cijele Europe. Imamo vrlo dobru komunikaciju s njima, djelujemo u različitim mrežama u odborima gdje se umrežavamo sa predstavnicima europskih regija. Dosta komuniciramo na stvaranju novih EU projekata, stvaramo nove ideje, ali najvažnije prezentiramo našu županiju u nekim investicijskim, ali ekonomskim i turističkim pogledima. Regionalna i lokalna samouprava mogle bi imati jednu od ključnih uloga u provedbi kohezijske politike nakon 2020. godine. Smanjivanje razlika između bogatih i siromašnih zemalja kroz strukturne fondove jedino je pravo rješenje, zaključeno je na sastanku Pučana u Europskom odboru regija.
Pred velikim brojem uzvanika, gostiju i prijatelja, u Bistri je svečanom sjednicom obilježen dan općine i župe Bistra. Pokušavamo, evo, na svakoj svečanoj sjednici u kratkim crtama prezentirati što smo radili po takvoj godini, zahvaljujući u svakom slučaju, zahvaliti se svima onima koji su nam pomogli da evo realiziramo niz naših projekata koje evo na svakoj sjednici svečano je prilika da se i pokaže. Evo, staviti pred sebe plan za sljedeću godinu i isto tako očekivati da će biti potpore, pomoći i od države i od županije, a u svakom slučaju moramo se osloniti na svoj proračun. A kako bi bila još bolja i ugodnija za život, najavljeni su i mnogi brojni projekti. Zagrebačka županija vodi računa o svakoj svojoj općini i svakom svom gradu, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, a kad govorimo o općini Bistra, u ovom trenutku posebno raduje velika investicija koja će u konačnici iznositi 27,5 miliona kuna, a to je dogradnja i proširenje kapaciteta osnovne škole Bistra. Premamo projekte, već smo ozbiljno ušli, znači, s projektnom dokumentacijom u napuštene vojarnju Donjoj Bistri, planiramo izgradnju dječjeg adrenalinskog parka, igraonice za djecu, znači jedan projekat koji nam je isto jako važan, to je stara škola u Poljanici koji bi prenamijenili ekomuzej. Na sjednici su dodijeljena i zaslužena javna priznanja građanima i udrugama koji djeluju na području općine. Želio bih se zahvaliti općini Bistra, općinskom vijeću i načelniku na dodijeljenom priznanju za 80 godina rada DVD-a Bistra. To nam je veliko priznanje, naravno trenutno sadašnjim rukovodstvom bismo se htjeli zahvaliti svim dosadašnjim, sadašnjim i naravno budućim svim članovima DVD-a Bistra, jer bez njih danas DVD-a Bistra ne bi bilo. Svečana sjednica održana uoči obilježavanja Dana zaštitnika općine Bistra, Svetog Nikole. Ljubitelji domaćih proizvoda došli su na svoje na još jednom poljoprivrednom božićnom sajmu u Pušći. U bogatoj ponudi 70-ak izlagača moglo se pronaći svega, od meda, zimnica, vina, domaćih salama pa sve do rukotvorina svih vrsta i oblika. Ponosna sam što je i ovaj 14. božićni sajam uspio, što smo i ove godine uspjeli organizirati 13. ocjenjivanje marke, županijske marke rakije i drugu izložbu sira u našoj Pušći. Uspjeli smo jer želimo što više surađivati sa našim OPG-ovcima, želimo im pružiti priliku da mogu negdje pokazati, izložiti i prodati svoje proizvode. Pozdravne govore održali su gradonačelnik Zagreba Milan Bandić i župan Stjepan Kožić, koji je istaknuo važnost ovog sajma za Zagrebačku županiju. Ja sam siguran da će on trajati još puno više od 14 godina, a to je nešto što mi se čini od manifestacije ovo predbožićno vrijeme najvrijednije u Zagrebačkoj županiji. Zahvaljujem se svim izlagačima, svim proizvođačima domaćih proizvoda, poljoprivrednih proizvoda. Prije svega nama je ponos održavanje ovog sajma, ali reći ću da je Zagrebačka županija pretežito ruralni prostor i da njegujemo razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Na kraju dodajmo da najbolja rakija Zagrebačke županije dolazi iz općine Luka. Šampion je postao Mladen Balija. Šampion ocjenjivanja sireva birao se u tri kategorije. Maksimalan broj bodova osvojili su Ruža Malkoć iz Kupinečkog Kraljevca u kategoriji polutvrdih, Štefica Gredičak iz Jakovlja u kategoriji svježih, te Đurđica Baršić iz Dubravice sa svojim tekućim jogurtom. Turistička zajednica grada Zaprešića prošlo je godinu ocijenila odličnom. Održane su brojne manifestacije, povećao se broj turista, a zabilježeno je čak 40% više noćenja. Ove pozitivne trendove treba nastaviti i u idućoj godini, naglasila je direktorica turističke zajednice Branka Barilović. I ono čemu se posebno nadamo, jer nam sada podaci pokazuju da smo u uzlaznoj liniji sa brojem dolazaka i brojem ostvarenih noćenja. Mi smo sad na 11 mjeseci na 14.000 noćenja, to su brojke koje su odnosu na prošlu godinu 40% veće i to nam je zapravo cilj da što više ljudi dolazi u Zaprešić, da uživa u svim ljepotama našeg grada, na našim manifestacijama,
akcijama, ali da ostane i par dana, da je u našim objektima, da troši u našim restoranima, onda ćemo svi biti zadovoljni. Kao veliki uspjeh u ovoj godini istaknula je i novu mobilnu aplikaciju, a uskoro slijedi i pokretanje internet stranice. Naravno da kraj ove godine nas posebno veseli što smo uspjeli napraviti mobilnu aplikaciju, stranica turističke zajednice pri kraju i ona će to krenuti početkom iduće godine. Pratit ćemo opet u okviru mogućnosti sve organizatore manifestacija po gradu. No ono što će u 2018. biti prioritet su novi dvori. Podsjetimo, u tijeku je izrada projektne dokumentacije za obnovu cijelog kompleksa. U iduće 4 godine cilj je obnoviti 8 objekata i to sredstvima iz europskih fondova. To znači da u ovom našem mandatu očekujemo nove dvore u novom ruhu. To je temeljni preduvjet razvoja turistva u Zaprešiću kao krucijalni projekat i mene osobno kao Račanika to posebno veseli. Osim turističke zajednice, razloga za slavlje imali su i vlasnici obiteljskog smještaja Gec. Proslavili su 30 godina kontinuiranog rada, a bitan je i podatak da je u njihovom objektu ostvareno oko 70% ukupnih noćenja u gradu Zaprešiću. Ostvarujemo skoro 70% noćenja grada Zaprešića. To je nekih, mislim da je 7500 bilo noćenja prošle godine. I zadovoljni jesmo. I želimo nastavi tako dalje. I cijela obitelj, 4 generacije se već dalo u to. Tako da smo, evo, sad smo donekle prošlosti 30 godina, sad smo za sljedećih 30 godina spremni, eto. Rast broja turista i noćenja u Zaprešiću nadaju se u turističkoj zajednici u 2018. bit će još i veći. Korupcija predstavlja društveno neprihvatljivu pojavu koja izravno ugrožava ljudska prava, razara moral te ugrožava stabilnost i gospodarski napredak države. Stoga borba protiv korupcije predstavlja osnovni preduvjet za razvoj otvorenog i demokratskog društva, čemu pridonose upravo ovakvi okrugli stolovi kao i ovaj održan u Zaprešiću. Na današnjem okruglom stolu imamo niz istaknutih govornika, ljudi iz prakse, iz javne uprave, iz teoretičara ili ljudi koji, aktivista koji aktivno prati i pokušavaju usmjeriti politike u cilju sprječavanja i sankcioniranja korupcije koja se dešava. Još jedna od nuspojava korupcije jest i pad povjerenja građana u upravljačke strukture. Pa osim što imamo korupciju, imamo i loše upravljačke prakse. Jedno i drugo doprinosi padu povjerenja građana, s obzirom da su trendovi pada povjerenja u Hrvatskoj prisutni, isto kao u Europi i u cijelome svijetu. Politička elita zapravo svaki dan treba grabiti u borbi protiv korupcije, svakoga dana povećavati razinu transparentnosti, nastojati što više uključiti građane i nastojati da odluke koje oni donose imaju bolje učinke za živote građana. Upravo kroz transparentnost Zagrebačka županija kao i grad Zaprešić bore se protiv takvih negativnih konotacija koje postoje u današnjem društvu. Ono što se možemo pohvaliti da Zagrebačka županija ima aplikaciju otvorenog proračuna kako bi bila što transparentnija, jer ipak moramo reći da transparentnost je prvi preduvjet antikorupcije kako bi građani, odnosno sveukupni narod u cijeloj Hrvatskoj, jer to je projekt koji je instaliran u cijeloj Hrvatskoj, mogli vidjeti na koji način se proračun puni, na koji se način proračun troši. Ja mislim da ovoga treba dati podršku, dakle taj apsolutno ovakvim okruglim stolovima da bi tih korupcijskih djela bilo što manje. No, međutim, kad se osvrnemo na naš grad Zaprešić, onda možemo misliti, to vi kao novinari dobro znadete, da smo mi maksimalno transparentni u svemu onome što mi radimo. Ovaj okrugli stol jedna je od aktivnosti projekta financiranog od strane Veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj, a provodi se u suradnji s Institutom za razvoj i međunarodne odnose i Hrvatskom zajednicom županija. Kako izraditi kuglice za bor od prirodnih materijala? Vrlo jednostavno ako pitate Branku Supinu, koja je to i dokazala polaznicama božićne radionice u gradskoj knjižnici. Za ovakve snjegoviće i anđele od češera potrebno je samo malo vremena i kreativnosti.
Danas smo naučili, odnosno učimo još uvijek raditi anđele i snjegoviće od prirodnih materijala, od češera i nekakvih kuglica koje smo našli u prirodi, nekakav nametnik na hrastu. Češeri i te kuglice se lijepe uz pomoć vrućeg ljepila, od mašnica oblikujemo krila, na kraju ćemo kosu oblikovati od kudelje, kod izrade snjegovića njemu ćemo nalijepiti nos i staviti kapicu, šal i to je to. A i polaznice su se odlično snašle u izradi. Pristaša sam recikliranja, ekološki osvješteno, više onoliko koliko mogu biti i to je jedan od razloga što smatram da je ovo izuzetno, osim što je korisno, što je isto tako, mislim što je korisno za nas, korisno je i za prirodu, zato što u principu svi materijali osim mašnica su zapravo iz prirode. Ovakve kuglice za bor, ističe Branka, vrlo su jednostavne za izraditi i po njoj puno bolje od kupovnih. Osim što potiču kreativnost i što u izradi može sudjelovati cijela obitelj, pozitivno je i što čuvaju okoliš. Prije svega zato što su vrlo efektne, koristimo materijale iz prirode koje možemo naći u prirodi, a s druge strane možemo se jako dobro zabaviti prilikom izrade ovakvih ukrasa. Ovo nije nekakav zahtjevni zadatak, a opet s druge strane dobijemo jako dobre i krasne rezultate u kratkom vremenu. S obzirom da su kuglice efektne, jednostavne i prirodne, polaznice se nadaju da će baš one ove godine krasiti njihova božićna drvca. Pa definitivno, ako ću biti ponosna na njih, onda definitivno. Ako ne, onda ću ih samo sakriti za neke grane pa da nisu toliko primjetne. A drvca će s ovakvim kuglicama, bez sumnje, zasjati punim sjajem. Udruga likovnih stvaralaca Zaprešić još jednom je oduševila izloženim radovima. Ovoga puta to su bili radovi umjetnika 17. likovne kolonije Akvareli na skeli i skulpture sudionika novog programa Mali u minijaturi, koji je proveden kao prateći program međunarodne izložbe minijature. Pa bilo je dosta zabavno da smo imali različite teme. Bilo je prvi put radim ovak nešto umjetničko i bilo mi je baš fora. Na ovom radionicama je bilo lijepo i bilo je zabavno. I kao što možete vidjeti, jedan od mojih radova koji se zove Moj jazz band. I to sam napravio od gline i bio sam ponosan sa svojim radom dok sam ga vidio. U tri dana koliko je trajala radionica, mališani su imali priliku upoznati se s umjetnicima, vidjeti izložbu minijatura, posjetiti muzej i kiparski atelje, ali i sami proći kroz stvaralački postupak. Suradnja je odlična, Dječji dom Leduć, hvala im puno, suradnja je bila besprijekorna, djeca su radila vrlo vrijedno i napravila su u tri dana 33 skulpture. U skulpture izloženi su i radovi s ovogodišnje likovne kolonije Akvareli na skeli. Osim spajanja umjetnika s dvije strane Save, organizatori imaju cilj promovirati tehniku akvarela. Nije teško, mislim u stvari može biti teško, samo bi trebalo vježbati pa neće biti teško. Uglavnom s vodom se miješa i Save. Napravljeno je preko 100 radova, znači u tehnici akvarela, bilo je fantastično, vrijeme je bilo genijalno, slikali su 10 sati, ja mislim da su od jutra do mraka samo slikali, tako da je svaki autor napravio preko 5 radova. I radovi su odlični, ono, pravi akvareli, tako da smo prezadovoljni kolonijom. I sada su izloženi ne svi radovi, jer nisu stali na ovaj kat, ali od svakog autora po 2 rada i izložba izgleda odlično. Akvarela sa skele možete pogledati do 13. prosinca, dok minijature mališana ostaju izložene do 18. prosinca. Na inicijativu udruge Rudarska greblica, istoimeni kolač dobio je prijelaznu nacionalnu zaštitu zemljopisnog podrijetla. Predsjednik udruge i jedini zasad licencirani proizvođač Andreas Nikl, otkad zna za sebe, priprema ovaj kolač koji je u prošlosti prehranjivao rudare. On je jednostavne recepture u koje ide praktično vrhnje, kravlji sir, jaja, mlijeko, sve znači što je bilo doma. Znači taj kolač se radio i vrijedni muškarci koji su praktično cijeli dan radili u rudniku, žene su im pravile kolač, ujutro se to nosilo i oni su živjeli na njemu. Evo.
Ovo je prvi proizvod u Zagrebačkoj županiji koji je dobio zaštitu zemljopisnog podrijetla. Projekt je bitan jer se na taj način spaja gastronomija i turizam. Koji će onda dopeljati naravno turiste na destinaciju, koji će nam dignuti gospodarstvo. Ono što je interesantno, znači rudarska greblica dolazi iz mjesta Rude. U Rudama također imamo rudnik, već dugi niz godina otvoren. I za jedno malo mjesto, 1000 i nešto stanovnika, je to jako interesantna poveznica. Znači takav jedan, sad možemo reći, poznati gastronomski proizvod sa samom destinacijom, znači sa samim rudnikom. O rudniku Svete Barbare brine se Kud Oštrc, a zaštita rudarske greblice bila je njihova dugogodišnja težnja. Licencirana proizvodnja bit će ograničena na područje Ruda. Svi ti koji će raditi moraju biti iz područja samih Ruda, znači iz sela koje okružuju Rude, to su znači Cerije, Bukovje, Manje Vase, Veliki Mali Lipovec, Prekrižje, tako da to je tih nekakvih 7-8 sela koji mogu raditi. Udruga Rudarska greblica, dakle, pokrenula ovu zaštitu i oni su sada jedini ovlašteni proizvoditi upravo ovaj proizvod, Rudarska greblica. Dakle, on ima i zaštitu zemljopisnog podrijetla koji je evo prvi proizvod kao takav zaštićen u Zagrebačkoj županiji. Ja vjerujem da oni tu neće samo stati, da će oni ići prema još većoj zaštiti i da će sigurno biti prepoznatljivi ne samo na gastronomskoj karti grada Samobora, Zagrebačke županije i naše države, već i čitave Europske unije. Iako je zaštićeni recept dostupan svima, ne zna baš svatko napraviti rudarsku greblicu kao Andreas, kod kojeg se tajna umješnosti prenosi generacijama.